Ona bi bila sestra koja radila, obično stalno se vraća na sredeljana i najveće je zadovoljstvo bilo nedelje stalno oko vrata Bogosti na vrtu. Ja bi u ime obitelji te hvalio prvom redu Vicu Obelana i bilo s tobu Župa Prvovačka, zajednici iz Potkova Župe Prvovačka, pokrovitelji općine Župa Prvovačka, a nada se vama treneri i vama djece koji ste se zvrtovali na ovaj dan, učinite nama još bolje. Nadam se da ćete se u grupi osjećati dobro i da će dobiti ovaj turnir biti još veći broj klubova. Hvala vam lijepo.